Ja se zovem Miljanić Veseljko, dolazim iz Australije. Posle 6 mjeseci završenog tretmana, odnosno usađivanja implanata i zuba, došao sam na kontrolu posle 6 mjeseci, osjećam se odlično, posao je urađen perfektno, nemam nikakvih primjedbi. Jednostavno osjećam kao da su moji zubi, kao neka što sam bio. Želio bih da svima preporučim da bez ikakvog ustručavanja dođu slobodno i da se osjećaju kao što se ja osjećam i bit će sigurno zadovoljni.